zadnje kolo Hrvatskog kuharskog kupa u svojoj 8. sezoni u kojem okupljamo mlade kuhare iz cijele Hrvatske i pokušavamo već 8 godina za redom iznjedriti svake godine nekolicinu njih koji kroz suradnju sa kolegama iz cijele Hrvatske rade na svojoj edukaciji, na kreacijama od autohtonih namirnica koje su vezana za pojedino mjesto održavanja takvog kulinarskog natjecanja. Na neki način im omogućavamo daljnji razvoj Hrvatski kuharski savez kroz državno prvenstvo, kroz naša natjecanja i van granica ovoga naše zemlje. I evo, danas smo ovdje uspjeli kroz natjecanje Medeno srce grada Zagreba dobiti nove pobjednike na ovom završnom natjecanju, znači 5. kolu za ovu sezonu, i proglasit ćemo ukupne pobjednike u sezoni 2012-2013. Recite malo, vi kao predsjednik, malo imate uvjet o naših kuharima u Hrvatskoj, je li ima budućnosti za naše kuhare da se ipak mogu i pokazati vani negdje, sad smo u Europi unutra, znači imamo toliko potencijala u našoj državi da bi mogo reći da smo jaki prema vani isto? Pa ja sam definitivno rekao da Hrvatska ima vrijedne ljude i vrijedne kuhare. Mi moramo biti svjesni da kroz naše cjeloživotno obrazovanje, bilo vezano za bilo koje zanimanje, u konačnici govorimo ovdje o zanimanju kuhar, nalažemo i sustav nalaže da se kuhari moraju educirati cijeli život. Uči se dok si živ i normalno tržište Europe se otvorilo. Naši ljudi koji su radili u sistemima unutar Hrvatske su imali jedan vid ovoga razmišljanja. Moderan kuhar danas u Europi ili u svijetu mora biti prije svega dobar psiholog, dobar menadžer, dobar gospodar, mora poznavati materiju kulinarstva i moraju, nažalost, još mnogi kuhari na tome poraditi. Idemo sigurno naprijed. Hrvatski kuharski savez ovih 10 godina postojanja je sigurno utjecao na razvoj struke i gastronomije i ljudi. Mislim da se ne trebamo bojati za budućnost hrvatskog turizma, ali prema strategiji državnog turizma koje je napravilo Ministarstvo turizma i Ministarstvo obrazovanja Hrvatske u suradnji sa partnerima kao što su Hrvatski kuharski savez i druge strukovne institucije, mislim da smo detektirali problematiku naših kadrova u turizmu koju ćemo zajedno pokušati razvijati kroz ove iduće godine. S početka kad sam krenuo na prvo natjecanje i sada dosta napredovao. Smatram da je i dosta veliki užitak, puno sam naučio i sve u svemu zadovoljan sam. A recite sad, vidjeli smo, znači vi ste kao glavni kuhar, imate kao pomoćni kuhare sa sobom? Pa ne, imam svog pomoćnika koji je cijelo vrijeme sa mnom, koji me prati, podržava i tako. Idemo s vremena na neve, polako osvajamo neke natjecanja, neke kupove i gradove i tako da. A recite malo sad, kaj se tiče vaše planove budućnosti, znači vi ste dosta mladi, počeli ste s tim natjecanje, po naše saznanje ste jako i uspješni kaj se toga tiče, što pratimo. Koje ciljeve, koje su vaše, koje planove imate u životu? Pa ne znam, želim se baviti ovim poslom do kraja prvenstveno, mislim da uživam u ovom poslu, volim ovaj posao, dajem sve od sebe i trudit ću se kako god mogu, tako da želim dospjeti dosta daleko negdje van, otići raditi i tako. Riječ je o desetu kojem smo stvarno polagali nekakve nade, izgleda da se isplatilo, završili smo među prva 3. Možda malo i više smo se nadali, ali ovo je isto jedan veliki uspjeh pokraj ovakve konkurencije u gradu Zagrebu gdje je završnica, znači 5. kolo, godinu dana trebalo natjecanje, skoro možemo reći. Puno truda, puno novaca uloženo, ali isplatilo svake kune. Nadam se da svi ovi gosti tu će uživati u svim ovim delicijama. Kao što je Hrvatska ušla u EU, tako se nadam da ću i ja.